Nema potrebe ponavljati ono što je svim građanima očito, a to je da se obnova nikad nije dogodila. Treba pričekati njihovu političku ocjenu na skorim izborima. I to je ono što je jedino bitno. Međutim, ono što treba zabrinuti sve građane Republike Hrvatske, a ne samo one potresom pogođenih područja, je činjenica da mi iz ovoga nismo ništa naučili. Gledajući i primjer onoga što se dogodilo u Turskoj, jasno je da je Hrvatska već ranije, a barem sada, trebala poduzeti mjere kreiranja ozračja seizmičke odgovornosti i otpornosti na potrese koje nas u budućnosti mogu zateći. Isto tako, možda još i bitnije, nitko zbog potresa koji su se dogodili i činjenice da su stradale zgrade koje nisu trebale stradati, nije kazneno odgovarao. Na direktan upit aktualnom ministru Bačiću o tome jesu li do sad uopće pronašli nekoga tko je odgovoran za neotpornost zgrada koje su po propisima trebale biti otporne i koje su u potresima stradale, on je rekao ne, nismo. Dakle, u Hrvatskoj što god vi činili, ukoliko imate prikladne političke veze, bez obzira što ste ugrozili, uništili određene živote, vi nećete kazneno odgovarati. U Turskoj odmah su hapšeni ljudi koji su krivi za nepropisnu gradnju, u Hrvatskoj do sada nitko. I to je ono što nas najviše treba zabrinuti. Uz činjenicu da i dalje nemamo sustavnu strategiju seizmičke otpornosti za cijelu Republiku Hrvatsku i da ne radimo aktivno da bi spriječili ovakve događaje u budućnosti.